Vodimo vas u Murter. Tamo je svoj stalni postav pronašla etnološka zbirka Marka Mudronje Repca, koja je registrirana kao hrvatsko kulturno dobro. Predmeti koje je za života prikupio taj svestrani kulturni amater sažeti su nacrt života tamošnjih ljudi. Murteranima je itekako važna, a kad zavirite u nju, shvatite i zašto. Ima zbirka 187 predmeta, raznovrsnih i dobro očuvanih, a sada se zove kulturno dobro. Svjedoči ono o zanimljivostima i kulturnoj baštini Murtera i okolice, a predmet po predmet više od 20 ljeća skupljao je Marko Mudronja Rebac. Njemu je bilo važno, dakle, i zlaku, ako je zlaka murterska, skupiti je, dokumentirati. U rješenju Ministarstva kulture i medija stoji da je zbirka jedina takve vrste na otoku i stoga od iznimne važnosti i za lokalnu zajednicu. Potpisuju im riječi i domaći. Murterski vremeplov postavljen u Sokolani i tematski se može podijeliti. Prvi dio je posvećen murterskom dramskom amaterizmu. Druga prostorija je posvećena socijalnom i društvenom životu i povijesnom Murterina. I treća soba je onako privatna, kao jedna zbirka memoara. Dokumentira zbirka kulturu stanovanja, način privređivanja i umijeća stanovnika prve polovine 20. stoljeća. 2,5 godine čekali su inicijatori zaštite pozitivno rješenje. Sama registracija nam daje priliku da još više valoriziramo samu zbirku kroz digitalizaciju. Lakše ćemo dolaziti do bespovratnih sredstava. Naime, vlasnik zbirke općina ima za nju velike planove. Danas sutra pretvoriti u pravi muzej. To je dio naše povijesti, dio naše tradicije koja je široka. Za sad razgledati se može samo u 3 ljetna mjeseca. Gosti su o putovanju u prošlost svoje rekli. Sviđa im se. Među ostalim oni traže, znači, jedinstvenost i posebnosti jednoga mjesta. Upravo ova zbirka to i predstavlja za Murter. A baština im je, kažu otočani, uzdanica za cjelogodišnji turizam, jer ima Murter što ponuditi onima u potrazi za kulturom svih 365 dana u godini.